Danas će, moji dragi gledatelji, govoriti više o jednom vječitom pitanju, a to je da li med pogoršava dijabetes. I svi koji imate dijabetes, da li uopće smijete konzumirati sami med. I kada govorimo dijabetes je bolest obilježena abnormalnom visokom razine glukoze ili šećera u krvi. Kao rezultat toga dijabetičari moraju pratiti i upravljati unosom ugljikohidrata kako bi kontrolirali razinu šećera u krvi. Jedan od onih omiljenih namirnica od pamtivijeka je zapravo med koji osobe konzumiraju i koji ima donekle, ako je organski zdravi med, ima određene zdravstvene blagodati. I kada razmišljamo, šećer je ugljikohidrat koji je zabranjen mnogim dijabetičarima. Međutim, postoji mnogo različitih vrsta šećera, a mnogi dijabetičari se pitaju je li neki šećeri poput meda su bolji od recimo bijeloga samoga šećera. I vidite kako dobro znate da sve namirnice na bazi bijeloga šećera zapravo ne smijete konzumirati jer abnormalno brzo dižu razinu šećera u krvi, a vi to itekako želite izbjeći. Med je prirodni zaslađivač koji pčele prave od nektara. Uglavnom se sastoji od vode i dva šećera, fruktoze i glukoze. Oko 30 do 30% glukoze, 40% fruktoze. Ostali šećeri i elementi u tragovima su oko 0,5% vitamini, minerali i antioksidansi, zaokružuju preostale komponente. Med sadrži otprilike 17 grama ugljikohidrata i 60 kalorija po jednoj žlici. I mi kada razmišljamo o tome samome šećeru u medu, dakle, med je puno, ima jači okus šećera nego standardni bijeli, naravno, šećer. To je itekako veliki broj osoba, naravno, zna. Očekujte da će med kao ugljikohidrat povisiti razinu šećera u krvi kad se konzumira. Međutim, u usporedbi sa drugim šećerima, ovo može imati manji učinak. Jedno istraživanje uspoređivalo je glikemijski indeks učinka meda s glukozom kod osoba sa dijabetesom tipa 2, mjereći razinu šećera u krvi sat i dva nakon konzumiranja. I to je ono o čemu mi, vodimo računa kada testiramo koliko određena namirnica nama podiže razinu šećera u krvi. I to se može mjeriti sat vremena nakon obroka, 2 sata nakon obroka, 3 sata nakon obroka. Istraživači su otkrili da pri korištenju meda razina šećera u krvi dosegla je vrhunac unutar sat vremena, a zatim je pala. Razina šećera u krvi bila je niža 2 sata nakon konzumiranja meda nego nakon prvoga sata. I o tom je razlika konzumirajući standardne slatke namirnice na bazi bijeloga šećera i meda. Dakle, vama med podigne razinu šećera otprilike maksimalno u sat vremena i onda počinje padati. Dok druge vrste namirnica slatkoga tipa, oni podignu razinu šećera u sat vremena, 2 sata pa nadalje i to je ekstremno loša perspektiva. Budući da med ima nižu vršnu razinu šećera u krvi od glukoze, moguće je da med ima niži glikemijski indeks. Međutim, potreba su dodatna istraživanja da bi se potvrdila ova tvrdnja. Ono što je danas bitno za reći i što je onako malo i čudnovato, mi nemamo izuzetno veliki broj istraživanja koji nama pokazuju točne parametre utjecaja meda na sami šećer i inzulin nauke u krvi, recimo izuzetno velikom uzorku. Ono što možemo reći, zbog svoje sposobnosti podizanja šećera u krvi, med kao i drugi zaslađivači treba konzumirati umjereno. Ako je vaš dijabetes loše kontroliran, trebali biste apsolutno izbaciti konzumacija meda. A budući da je med slađi od bijeloga šećera, ne treba vam toliko da postignete istu slatkoću. I kad kupujete med, pazite da on jedinih navedenih sastojak bez ikakvih samih dodataka. I što bi zapravo u kratkim crtama rekao? Za osobe koje pravilno kontroliraju dijabetes i nemaju većih problema, smijete u malim količinama dnevno uzimati med, vjerovatno vam neće naškoditi. Ukoliko je vaš insulin pod jako lošom kontrolom i vaši simptomi su puno gori, ja osobno ne bih vam uopće preporučio da konzumirate med. Tu naravno sami sebi morate iskalkulirati li jeste vi jedna ili druga od tih osoba. Možemo reći, bez obzira na zbog svog prirodnog podrijetla, med se još uvijek smatra dodanim šećerom u prehrani. Osobe sa dijabetesom moraju konzumirati ga sa umjerenim perspektivama, prehrana bogata vlaknima i povrćem, voćem, cjelovitim žitaricama, orašastim plodovima,
sjemenkama i mahunaka pomoći će kontroli šećera u krvi. I itekako dakle morate voditi računa, osobno morate konzumirati pravi organski proizvedeni med. Onda, ajmo tako reći, umjereno smijete ga konzumirati. Ukoliko niste sigurni, osobno ne bi vam uopće preporučio da konzumirate med. Ona moja preporuka će biti da razmislite o korištenju zamjena za šećer poput stevije, ksilitola, eritretola, ekstrakta monaškog voća ili jakonovog sirupa. Ako pokušavate kontrolirati svoj dijabetes, morate ograničiti unos dodanog šećera. Nadam se da sam malo pomagao, moji dragi gledatelji. Kako vi kontrolirate svoj dijabetes? Da li ste vi primijetili utjecaj meda na vašu perspektivu? Komentirajte dolje ispod videa. Ukoliko niste u stanju doći u moju ordinaciju na liječenje, imate veliku mogućnost dogovaranja mojih privatnih telefonskih konzultacija. Konzultacije radim desetljećima sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Konzultacije putem telefona se rade na hrvatskom ili engleskom jeziku. Za više informacija nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu za pacijente iz Hrvatske. Isto tako nazovite brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta. Još više informacija o mojim privatnim telefonskim konzultacijama možete saznati na mojoj internetskoj stranici www.mariolab.eu. Isto tako ove informacije možete pogledati ispod svakog mog videozapisa, imate poseban link koji možete pogledati. I naravno, ukoliko želite svakodnevno primati moje savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja, dolje ispod videozapisa pretplatite se na moj kanal.